Nekoliko stotina radnika metalske industrije svoja prava danas je tražilo pred vladom federacije. Nakon razgovora sa premijerom federacije Nerminom Nikšićem i resornim ministrom Erdalom Trhuljem, dobili su obećanje da će im biti uvezan radni staž, a o ostalim zahtjevima će biti govora na narednom sastanku. Ukoliko budu prevareni, radnici najavljuju potpunu obustavu proizvodnje te stupanje u generalni štrajk. Pred vladu Federacije Bosne i Hercegovine prvo su došli uposlenici metalskih preduzeća iz kantona Sarajevo. Zatim i nezadovoljni radnici iz Zeničko-Dobojskog, Srednjebosanskog i Tuzlanskog kantona. Od vlade traže da im se ispune 4 zahtjeva. Zahtjev broj 1, uvezivanje radnog staža bezuslovno. Pristup zdravstvenoj zaštiti svih onih uposlenika koji su zaposleni. Tražili smo rasterećenje privrede i smanjenje javne potrošnje. I četvrti zahtjev, pa pobogu ljudi, od 1986. godine nije vlada u stanju donijeti zakon zaštiti na radu, zaštiti zdravlja. Sa ovim zahtjevima su izašli i pred premijera Nermina Nikšića. Predstavnici radnika, premijer i resorni ministar održali su sastanak i dogovorili. Dio zahtjeva će biti ispunjen odmah, a neki će se naći na dnevnom redu naredne sjednice vlade. Dogovorili smo da ćemo što prije doći do overavanja zdravstvenih knjižica, da ćemo održati neke sastanke sa zdravstvenim organizacijama i odmah poduzeti mjere za overavanje zdravstvenih knjižica gdje ne može i da ćemo obavezno raditi na tome u roku 15 dana da se pripremi ovaj program za uvezivanje radnog staža radnicima koji su stekli uslove za penziju i da neće nijedan radnik steći uslove za penziju a da mu se ne uplati radni staž. Radnici su svima koje smatraju krivcima za, kako kažu, katastrofalno stanje u metalskoj industriji dali crvene kartone. Prozvali su i predsjednika Samostalnog saveza sindikata Ismeta Bajramovića. Za ovako teško stanje metalaca najveći je krivac aktuelni predsjednik sindikata Ismet Bajramović. On je 16 godina bio predsjednik metalaca i on nas je srozao od ovoga nivoa. On brani samo svoja prava. 2009. 2010. 11. 12. i 13. 5 godina nas lažu. Lažu upravo zbog tih problema zbog kojih smo ovdje. Lažu nas zbog toga što naši radnici nemaju mogućnost da odu nakon 40 godina, nemaju mogućnost da odu u penziju. Dakle, oko 750.000 godina nije uvezan staž. Tako da je ovo stvarno kraj svih naših očekivanja, nemamo više energije za pregovore i moramo na ovaj način da se borimo protiv vlasti. Poručili su, ukoliko ih opet prevare i ne ispune zahtjeve, stupit će u generalni štrajk i potpuno obustaviti proizvodnju. Tek tada će, kako kažu, vlada uvidjeti koliko je metalska industrija zaista važna za Federaciju Bosne i Hercegovine.